Svi ljudi kašlju, pogotovo mala djeca, i to je jedan od najčešćih simptoma zbog kojih su roditelji zabrinuti i zbog kojeg dovode djecu na pregled u ordinaciju. Kada je riječ o kašlju, treba razlikovati nekoliko vrsta kašlja. Po tim simptomima mi možemo odrediti da li je potrebno ići liječniku ili ne. Ako imamo curenje nosa, što je najčešće, pogotovo u djece vrtićke dobi, tada se kašalj javlja češće noću ili kada dijete potrči. Taj kašalj je vlažan i nakon iskašljavanja neko vrijeme kašalj se više ne javlja. Ukoliko je upala prešla na sluznicu donjih dišnih puteva, dakle otišla dolje prema bronhima, tada je kašalj bitno drugačiji. Dijete kašlje po cijele dane i ovdje se kašalj pojačava tijekom noći. Ako je pak upala sluznice bronha uzrokovala otok sluznice unutar tih najsitnijih ogranaka bronha, tada se može javiti piskutanje, fičukanje, odnosno može se javiti gušeći kašalj svaki puta kada dijete legne u krevet. Naime, mi dokle god sjedimo ili stojimo, tlak naših tjelesnih tekućina je najveći u nogama. Kad legnemo, te tjelesne tekućine krenu prema gore i taj otok sluznice, bilo da je riječ o sluznici u bronhima, ali isto tako i u sluznici grla, odnosno nosa, bude jači. I obzirom da su ti bronhi vrlo mali, uski su dišni putevi, tada se javljaju poteškoće disanja, piskutanja i suhi zagušujući kašalj. On po prilici glasi ovako. Ili disanje samo po sebi je obilježeno fičukanjem. Ukoliko tako što primijetimo, bitno je dijete postaviti u povišeni položaj, dakle glava treba biti značajno viša od ostatka tijela dok dijete leži u krevetu. Ono što toj sluznici paše, to je vlažan i hladan zrak. U najmanju ruku otvoriti prozor ili vlažiti zrak unutar prostorije. U svakom slučaju, ako se javlja ovakav kašalj, potrebno je obratiti se liječniku kako bi obavio pregled i odredio dodatnu terapiju. Katkada kašalj ima jedan neobičan zvuk poput laveža psa ili glasanja tuljena. U pravilu najčešće se javlja u sred noći. Dakle, dijete se probudi i najedanput poput tuljan počne kašljati i loviti zrak. To je znak da je došlo do prekomjernog otoka sluznice u području ispod glasnice. To je takozvani laringitis i tu je prva pomoć posjesti dijete i izložiti ga svježem, prohladnom i vlažnom zraku. U tom slučaju isto tako treba se obratiti liječniku u najkraćem mogućem roku.